Da, bilo je jako teško. Ja sam shvatio u samom početku da ćemo imati veliki problema. Ovo je jedna mlada ekipa, ali znalačka. Ali u svakom slučaju imali su pravu reakciju u drugom poluvremenu i zasluženo riješili ovaj problem koji je mogao biti jako veliki da nisu reagirali tako kao što sam naredio. A šta se dešava to da svaki put u drugom poluvremenu da igra puno bolje, puno... Ma to je jedna mlada ekipa koja još uvijek nema svijest da u prvoj minuti može ti se dogoditi nešto fatalno. I to moraju naučiti. Da od prve minute se ovdje za bodove igra na bit i ne bit. Pa dobro, mi smo bili svjesni da nas očekuje jedna teška utakmica, da Sloboda ima ambicije kakve već ima. Mi smo došli ovdje da se nadigravamo. To nam je uspjelo u prvom poluvremenu. Dobro smo postavili igru. Sve je bilo onako kako treba. U drugom poluvremenu smo htjeli da promijenimo nešto da bi iznenadili Slobodu, međutim nismo uspjeli u tome. Vrlo rano smo primili golove. Ekipa je mlada da bi mogla izdržati to breme, znači dva gola i preokret, jedan nagli preokret, na čemu ja čestitam Slobodi. Uspjeli su da preokrenu igru kompletno u svoju korist. Mi smo poslije toga dosta se raspali i jednostavno nismo pronašli način da igramo kao što smo igrali prvo poluvrijeme, a više nije ni bilo mogućnosti da postavljamo takvu igru koja je bila u prvom poluvremenu. Ja ovom prilikom čestitam Slobodi, želim im sve najbolje, želim brz povratak u Premier ligu.